Dobar večer, hvala. Evo, ministrice, zajedno smo pogledali reportažu. Slovenci su u snažnoj diplomatskoj ofenzivi, lobiraju, možemo tako reći, na sve strane za provedbu arbitražne odluke. Kako komentirate ove najnovije poruke iz Brisela? Mislim da je najvažnija poruka predsjednika Europske komisije da se poziva na dijalog. Dakle, za otvoreno bilateralno pitanje granice koje imamo sa Slovenijom od osamostaljenja jedne i druge države, dakle zajedničke granice koja je jednom i drugom odlukom dvaju parlamenata, dakle svaki sa svoje strane potvrdila tu granicu kao međunarodno priznatu granicu, moramo to rješavati dijalogom i nedizanjem tenzija. Dakle, to je glavna poruka Hrvatskoj i Sloveniji od predsjednika Europske komisije i vjerujemo to je na tragu onoga što mi stalno zagovaramo, dakle ne dizanje tenzija, rješavanje. Imali smo raniji dogovor kojeg smo se dosta dugo držali, međutim, evo vidimo u zadnje vrijeme to nije do kraja tako sa slovenske strane. Mi ostajemo predani mirnom rješavanju i rješavanju pitanja dijalogom i razgovorom dviju strana. Ministrice, kažete da je dijalog osnovna poruka, no predsjednik Europske komisije Juncker ponovio je da je Brisel ponudio posredovanje u provedbi arbitražne odluke. Hoćemo li to prihvatiti? Pa ta je poruka još od ljetos na stolu. Mi vjerujemo, dakle, do tog posredovanja može doći samo u slučaju da se zaista iscrpe sve i bilateralne mogućnosti razgovora. Mi i dalje vjerujemo da dvije države članice NATO saveza i partnerice mogu i trebaju ozbiljno rješavati pitanje za stolom međusobno. Ukoliko bi se desilo da to nije moguće, onda na poziv obiju strana može i Europska komisija posredovati. Međutim, vjerujemo i nadamo se da Hrvatska i Slovenija to mogu zrelo i ozbiljno same riješiti. I dok se dobija percepcija da Slovenci nekako nisu za taj dijalog, vidimo lobiraju na sve strane. Što radi naša hrvatska diplomacija? A mi smo u bilateralnom kontaktu sa Slovenijom. Mislim da je to važno reći. Dakle, kontakt postoji. Događat će se sigurno i neki susreti u budućnosti i dosta u brzoj budućnosti. Dakle, u tom smislu tiha diplomacija radi svoj posao i sa Slovenijom, ali radimo i sa našim partnerima, svim relevantnim akterima u međunarodnom prostoru i vjerujemo da takve aktivnosti uz upornost, strpljivost, i mislim da je strpljivost ovdje ključna riječ obzirom na izbornu godinu i izbore koje slijede u Sloveniji, mislim da s naše strane ćemo se mi držati toga da zapravo strpljivo moramo ponavljati ono što mislimo da je rješenje, moguće rješenje ovog bilateralnog spora. To je razgovor na zajedničkoj osnovi. Mislim da smo sada nakon svega, nakon ovih dugih niza godina pokušavanja traženja rješenja, da smo vrlo blizu toga. Treba napraviti korak dva s jednim. Kažete strpljivost. Trebaju li i naši hrvatski ribari biti strpljivi? Odnosno, da preformuliram pitanje, trebaju li se bojati? Naime, Slovenci su najavili novčane kazne. Pa mislim da su naši ribari vrlo strpljivi sve ove godine. Zapravo, otkad postoji, dakle, od 1991. godine, oni ribare u tom i prije i kasnije u tom području u kojem je mjesto tradicionalnog ribolova. Oni love u hrvatskom teritoriju u tom smislu i protekli tjedan je bio sastanak u Ministarstvu poljoprivrede gdje su ministar poljoprivrede i svi ostali resori koji su nadležni i važni za rješavanje tih pitanja jednu jedinstvenu poruku hrvatskim ribarima. Da li to je da Hrvatska zaista će zaštititi svoje građane i hrvatske ribare i da se neće dopustiti nikakva šteta koju bi mogli trpjeti ribari sa te strane. Mi se nadamo da će slovenska strana to uvidjeti i da zapravo će pustiti da se tradicionalno, kako je ribolov se obavljao u Savudrijskoj vali sve ove godine, nastavi dalje. Ove novčane kazne, hoćemo li odgovoriti? Novčane kazne, pa gledajte, Hrvatska policija nadzire hrvatski državni teritorij, tako i mi imamo evidenciju svih nedozvoljenih ulaza na hrvatski teritorij, u hrvatsko teritorijalno more i naravno i krivolova, odnosno nelegalnog ribolova na tom području. Uvijek možemo poslati, pisati kazne, ali mi smo za to da se ne potežu nikakvi potezi i nadamo se da slovenska strana, iako to najavljuje, neće slati nikakve kazne našim ribarima. Ministrice, vratimo se još malo na ove poruke iz Brisela. Je li pretjerana Junckerova tvrdnja da ovo pitanje opterećuje cijelu Europsku uniju?
Pa Jean-Claude Juncker je u svojoj izjavi rekao i to da je zapravo to pitanje koje ne zanima nikoga u Europskoj uniji. Naime, on je sam relativizirao to što je na početku na takav način najavio. Jasno da ako postoji otvoreno pitanje između dviju država članica, sada su nešto tenzije malo podignute, da je u tom kontekstu, u europskom kontekstu, u kontekstu Europske unije to i važno pitanje za Europsku uniju. S druge strane, otvorena granična pitanja postoje kod niza država članica. Postoji recimo na jezeru Konstance, Bodenskom jezeru, postoji neprihvaćanje sa njemačke strane nadležnosti, dakle sa strane Švicarske, pa nekako nemamo dojam da to niti opterećuje građane tih država, niti cijelu Europu, odnosno Europsku uniju. Tako mislimo da i ovo treba u tom smislu razumijevati. Dakle, to je bila poruka, riješite ta pitanja u europskom duhu. Europski duh je duh dijaloga. Ministrice, hvala vam što ste bili gošća našeg dnevnika. Hvala vama.